Dobar večer, počinje dnevnik N1 televizije. Ovo je vijest dana. Potpredsjednik vlade i ministar obrane Damir Krstičević spreman i na ostavku ako se ne kupe vojni zrakoplovi. Imamo li na pomolu nove sukobe u vladi? U dnevniku još donosimo. Bivši predsjednik uprave INE Tomislav Dragičević priznao je da je 2005. MOL-u prepustio tržište Srbije, što je suprotno ugovoru vlade i MOL-a iz 2003. Je li zbog toga danas i Sisačka rafinerija u problemima? Krešo Beljak ponovno izabran za predsjednika HSS-a. Protukandidate nije imao, suspendirani članovi tvrde, to nije praznik, nego sumrak demokracije. Na skupštinu nije došao nitko iz gostiju od drugih stranaka. Gosti dnevnika Krešo Beljak i Nenad Matić. Hrvatska sutra slavi 25. godišnjicu međunarodnog priznanja. Što smo i koliko postigli kao zemlja i društvo? Gost dnevnika, predsjednik HAZU-a Zvonko Kusić. Amerikanci poludjeli za raštikom. Nekad sirotinsko jelo sada se plaća suhim zlatom. U Dalmaciji nestašica, pa su mnogi spremni i preko veze doći do zdrave kupusnjače. Hoće li nabavka eskadrile vojnih zrakoplova narušiti odnose ministra obrane i ministra financija? Potpredsjednik vlade Damir Krstičević u velikom intervju koji je dao za sutrašnji TNT od zrakoplova ne misli odustati, pa makar i po cijenu ostavke. Ugovore o kupnji vojnih zrakoplova ministar Damir Krstičević očekuje već u 2018. godini. Mislim da postoji suglasje cijelog hrvatskog državnog vrha, u ovom slučaju i predsjednice Republike, predsjednika vlade koji su u svojim intervjuama rekli da ta nam sposobnost treba. Ja kao ministar obrane također mogu reći da ta sposobnost Hrvatskoj treba. Dobro jutro. Može li komentar? No suglasja nema u Ministarstvu financija. Ministar koji drži ključeve državne blagajne poručuje da u odluku o kupnji zrakoplova ne treba žuriti. Isto ne moramo žuriti sa tim pitanjem, mislim da oko te dugoročne strategije i plana Oružanih snaga Republike Hrvatske još će biti govor. Hoćete mu popustiti ili s obzirom na njegove želje? Shvatili ste već do sada da nisam baš nešto pretjerano popustljiv. Ruski migovi kojima raspolaže Hrvatska vojska već su više puta popravljani i rok trajanja produživanim je do krajnje granice. A ona istječe 2024. godine. Nakon toga migovi više ne mogu u zrak. Nabavka vojnih zrakoplova, a onda i uvođenje nove eskadrile u obrambeni sustav, obuka pilota, sve je to dugotrajan proces koji uzima 3 do 5 godina. A i skup. Riječ o investiciji koja može ići i do 700-800 milijuna eura. U ovom trenutku postoje puno možda važniji prioriteti koje treba financirati iz državnog proračuna nego nabaviti zrakoplove za vojsku. Kurikularna reforma, zdravstveni sustav su sigurno jedni od njih. Mi imamo osiguranu sigurnost našeg neba kao članica NATO-a, to se može i u okviru Saveza dogovoriti i dogovara se i naša sigurnost nije niti u jednom trenutku do sada, a neće ni od sada doći u pitanje. No i oporba smatra da treba tražiti način da se očuva vojno zrakoplovstvo. Ja bih bio vrlo sretan da Hrvatska ratno zrakoplovstvo uključi i borbene zrakoplove. No u ovom trenutku ja ne vidim taj novac u našem proračunu i volio bih da me ministar financija, ministar Marić, pozitivno iznenadi i pronađe taj novac. Krstičević je pak jasan u poruci. To nije pitanje za ministra Marića, nego za one koji odlučuju o nacionalnoj sigurnosti. A pogledajte, mi moramo donijeti tu odluku. Ta nam sposobnost treba. Pa to je isto kao 90. znate, da je pokojnom predsjedniku Tuđmanu ministar financija rekao ne trebamo formirati zbor narodne garde. Ili imamo vremena za formirati zbor narodne garde. Da li bi mi imamo ili danas Hrvatsku? Ministar obrane otkrio nam je nakon intervjua da će sudbinu ratnog zrakoplovstva vezati u svoju sudbinu u vladi. Na ukidanje ratnog zrakoplovstva neće, kaže, pristati ni pod cijenu ostavke. Skupu, ali važnu odluku o sudbini ratnog zrakoplovstva vlada mora donijeti u ovoj godini. Nataša Božić, N1 Zagreb.
Priča s INA-om svakoga dana dobiva nove nastavke. Nakon što su Mađari objavili neke detalje arbitraže koje smo izgubili, postavlja se pitanje tko je sve u lancu pogriješio. Od tima koji je pripremao tužbu, svjedoka koji se s hrvatske strane nisu ni odazvali, od vlade Zorana Milanovića koja možda nije poduzela sve što je mogla. Mađari likuju, premijer najavljuje osporavanje presude. Postoji i drugi arbitražni proces koji traje u Washingtonu. Smatramo da naše interese trebamo zaštititi i pravnim sredstvima, ali isto tako i drugim koracima koje ćemo poduzimati, a ja se nadam i uz široki politički konsenzus u zemlji o otkupu mađarskog udjela, odnosno MOL-ovog udjela u INA-i. Pa ja ne znam da li ima neki daljni postupak nakon arbitraže. Arbitraža je jedan postupak u kojem dvije strane dokazuju ono što misle da su u pravu. Poslije toga vi možete to prihvatiti, ne prihvatiti, ali to je neka vrst presude i vjerojatno će se troškovi morati platiti, vjerojatno će se to odraditi. A ko će biti u pravu? Ja se bojim da je premijer uzeo preveliku ulogu sebi da prokušava spasiti ono što nisu dobro pripremilo i odradilo, jer njega čekaju još niz arbitraža i nećemo na svaku koju eventualno izgubimo ili ovu šestom mjesecu u Washingtonu, ako izgubimo, reći opet da nešto nije u redu. Ali ova arbitraža, ovu smo mi pripremali, mi smo ju tražili i izgubili. Kakva će biti tek ona koju su Mađari, odnosno MOL, pokrenio? Ja ne bi bio optimista. I dok bivši predsjednik uprave INA-e proziva druge, nije on nije bez grijeha. Suprotno ugovoru između vlade MOL-a iz 2003. prema kojem dvije tvrtke neće biti međusobna konkurencija u neposrednom okruženju, MOL-u je 2005. godine dozvoljeno širenje na tržište u Srbiji. Dragičević danas to relativizira, no naftni stručnjak Jasmin Komičević tvrdi da je ta odluka posve pogrešna, a posljedice prevelike. Ja bih rekao osobno da prvo tako jednu odluku treba promatrati u kontekstu vremena kada se donosila. To je 2005. a 2003. i 2004. u Srbiji su nam oduzete benzinske pumpe, skladišta. Pa vi danas ne možete normalno poslovati sa Srbijom. Zašto? Zato što je taka politička atmosfera. I bilo bi vrlo nefer strateškog investitora ili partnera, kako hoćete, iako smo mi mogli to zaustaviti, da on ne ide tamo zato što vi ne možete. To nije nikakav problem. To je što je otišao, to je trebalo u budućnosti samo biti možda još novo područje za prodaje naše robe iz rafinerija i koji bi imalo svu ekonomsku opravdanost. Davanje suglasnosti Dragičevića i nadzornog odbora INA-e, to je nezakonito kršenje tog ugovora i ja mislim da bi trebali snositi posljedice za to. Ta je odluka i poslovno neprihvatljiva i štetna za INA-u. Zašto? Ona takva odluka je omogućila zapravo u tom trenutku INA posluje u Srbiji, ima vlastitu tvrtku koja se zove INA Srbija i INA, to nisu bile ogromne količine, ali je potencijal tržišta bio velik. I znamo, i INA imala tada tvrtku i koja je uvozila naftne derivate na srpsko tržište, srbijansko tržište i to, gle čuda, iz rafinerije Sisak. Nakon što je MOL preuzeo, dakle ušao na to tržište, kad mu je INA dala suglasnost, Dragičević i nadzorni odbor i uprave INA, tada je govorio Dragičević samo osobno, nakon toga INA je zatvorila svoju tvrtku u Srbiji i MOL zapravo je danas jedan od najvećih uvoznika na to tržište. Šta je posljedica? Posljedica je nema tržišta za rafineriju Sisak. HSS-ovci su danas birali novo vodstvo, no barem što se tiče predsjedničkog mjesta sve se znalo i prije. Jedan kandidat pa i jedan novi stari predsjednik Krešo Beljak. I premda je teren pripremljen ranije suspenzijom onih koji se ne slažu s načinom na koji Beljak vodi stranku, suspendirani članovi i danas su bili tema. Na prve taktove stranačke himne poredala se HSS-ova vojska izaslanika. Od ukupno njih 890, izbornoj skupštini odazvalo se 645. Kao što mirno slušaju himnu, stranačko vodstvo očekuje da isto tako mirno prihvate obrazloženje dosadašnjih odluka predsjednika stranke. Prije svega one o ulasku u gubitničku narodnu koaliciju. Nikada se u novijoj povijesti HSS-a nije dogodila tolika medijska pažnja prema našoj stranci, nikada se u novijoj povijesti nije više pisalo o HSS-u,
nikada više govorilo o HSS-u i nikad do sada nismo bili toliko uvažavani i pitani za mišljenje oko svih relevantnih stvari koje zanimaju hrvatsku javnost. Unatoč tom uvažavanju, nijedan predstavnik neke druge političke stranke nije došao pozdraviti HSS-ovce uoči unutar stranačkih izbora, osim predstavnika Bratskog HSS-a iz Bosne i Hercegovine. Dragi moj prijatelj, evo ne znam šta bi drugo rekao, ovdje piše gost, ali kad je čovjek među svojima ne može se osjećati kao gost. U govoru predsjednika stranke ipak su najviše bili spominjani oni kojih nema, kojima je suspenzijom zabranio sudjelovanje u radu izborne skupštine, a time i kandidiranje. Što napraviti kada se predsjednik županijske organizacije ne želi pojaviti ni na jednom predizbornom skupu svoje stranke i uopće ne želi sudjelovati na bilo koji način u kampanji? Suspenzijama su kažnjeni svi oni koji su nas otvoreno obstruirali i dogovoreno je da odmah, u biti 22. listopada, da se ide na izbornu skupštinu bez njih. Da im to bude kazna. I ovdje želim reći da u HSS-u ima oni s figom u džepu koji gledaju isključivo svoje interese, te iako još članovi HSS-a koriste infrastrukturu HSS-a, rade za druge stranke. Da li ih je 12, 13 ili 20, nebitno, jer su u manjini. A vidite, ta manjina je htjela upravljati s nama, sa 650 delegata ili 810 koliko je pozvano na ovu skupštinu. Proturječni glasovi bili su rijetki. Ne znam kako bi se ja osjećao da sam na njihovom mjestu, da me nema ovdje. Ja sam nezadovoljan s takvim načinom, nezadovoljan sa s time, ako smo demokratska, parlamentarna i proeuropska stranka, mi smo te slučajeve, te predmete morali završiti. Krešo Beljak može biti zadovoljan. Riješio se svih protukandidata, a većina delegata još uvijek mu stoji iza leđa, unatoč pozivu pobunjenika predvođenih Marijanom Petir na suprotstavljanje. I prije nego što je glasovanje počelo, ishod se znao. Nikolina Zavišić, N1 Zagreb. Neposredno nakon završetka izborne skupštine HSS-a, ponovno izabrani predsjednik stranke Krešo Beljak dao je intervju našoj Nikolini Zavišić. Gospodine Beljak, novi ste stari predsjednik Hrvatske seljačke stranke. Danas ste nakon svog izbora rekli da je ova zapravo izborna skupština dokaz da je HSS demokratska stranka. Ipak niste imali protukandidata, bili ste jedini kandidat, a sve one koji su vam se htjeli suprotstaviti su suspendirani. Je li danas praznik ili sumrak demokracije u HSS-u? Pa mislim da je danas praznik demokracije zbog toga jer smo počeli uvoditi reda u stranci. Dakle, oni ljudi koji su suspendirani nisu suspendirani bez razloga. Suspendirani su zbog toga ili su nas opstruirali za vrijeme predizborne kampanje, radili protiv stranke, ili su imali određene poteškoće sa poštivanjem statuta dugi niz godina. To je problem HSS-a, a ti ljudi su upravo oni koji su bili u vodstvu HSS-a u zadnjih 10 ili čak i više, 15 godina. Nisu se mogli pomiriti da je HSS ponovo relevantna stranka i u skladu s time odluke koje sam ja donosio. Ja sam samo predsjednik stranke koji po statutu nema pravo nikoga niti učlaniti, niti izbaciti. Odluke su donašane na stranačkim tijelima, na predsjedništvu, na glavnom odboru. Mi smo ozbiljna politička stranka, svi oni koji nisu poštivali odluke većine nemaju pravo sudjelovati onda na način kao su i ostali ravnopravni članovi. Zbog čega njihove suspenzije, bilo da su ostali u stranci, bilo da su izbačeni iz stranke, nisu riješene do ove glavne skupštine, tako da se na neki način njima da prilika da izađu pred članom? Pa vrlo jednostavno. U trenutku kad su išle suspenzije, to je bilo odmah nakon parlamentarnih izbora, ja sam u jednoj rečenici zamolio sve one koji su suspendirani da ne izlaze u javnost, da sebi ne otežavaju položaj i da ne time ne produljuju sam proces, odnosno postupak o političkoj odgovornosti. Odmah drugi dan je bila pres konferencija sa vilama, sjećate se, usporedba sa Staljinom i tako dalje i tako dalje. Ja samo pitam kojoj stranci bi se to trpjelo i u kojoj stranci bi se tako ponašanje toleriralo. Marijana Petir, jedan dio suspendiranih, je uoči ove izborne skupštine uputio članovima, delegatima pismo kojim ih je pozvao da se suprotstave. Jeste li ipak strepili danas uoči početka ove skupštine kako će se ipak stvari razviti? Niste ipak dobili neku toliko uvjerljivu većinu?
Pa mislim da je jako uvjerljiva većina, se ljuti, to je 5:1. Dio delegata ih je poslušao, to je njihovo pravo, ali isto tako je njihova dužnost da postoji volju većina. Velika većina je danas rekla ne samo meni, nego i ovom vodstvu stranke da, dala nam prolaznu ocjenu i mi koji smo HSS vodili u zadnjih 10 mjeseci, vodit ćemo sljedeće 4 godine i siguran sam da će HSS ponovno postati relevantna politička stranka. Zbog čega nije bilo gosti? Uobičajeno je na ovakvim izbornim skupštinama da dođu i predstavnici drugih stranaka i lijevih i desnih. Kod vas nitko. Pa trebali smo zvati onda jedne ili druge, jer smo mi stranka centra, nismo niti lijeva niti desna stranka. Željeli smo u miru određene probleme koje su nažalost dobrim dijelom izišli u javnost, ali ti problemi nisu od jučer, nego postoje dugi niz godina, nisu bili u javnosti, te probleme riješiti unutar svoje kuće. U tome smo u potpunosti uspjeli. U svom govoru rekli ste da je HSS stranka širokog srca, da odmah nakon ove izborne skupštine kreću razgovori sa suspendiranima. Što to znači? Imaju li oni nakon svih riječi koje su pale između vas mjesto u HSS? Što se mene osobno tiče, ja nisam zlopamtilo, svi će, koji to žele imaju priliku pokazati koliko su lojalni stranci već na lokalnim izborima. Idu izbori, za izbore je potrebno raditi, potreban je posao, pa će svi eto koji to žele imati priliku dokazati njihovu pravu lojalnost i onda ćete i vi skupa i hrvatska javnost i mi vidjeti da li su oni iskreni ili da li su oni HSS-ovci ili ne. Možete zamisliti suradnju sa Marijanom Petir? U ovom trenutku jako teško nakon stvari koje je ona izrekla. Ja doista sam se pokušavao suzdržati koliko sam mogao, ali ne radi se više o meni, radi se o ljudima iz predsjedništva stranke koja je osobno uvrijedila i ja ne znam kako će to proći. Dakle, ponavljam, ja ne odlučujem o njenoj sudbini. Ja osobno nemam pravo naljutiti se na nikoga pa se niti ne ljutim, ali čini mi se da je prešla mjeru nekakvog zdravog razuma u svojim istupima. Da je toliko energije upotrijebila u parlamentarnoj kampanji na izborima 2016. mislim da bi rezultat HSS-a i Narodne koalicije bio daleko veći i evo to vam je još jedan od razloga zašto je suspendirana. Dakle, mogla je, a nije htjela. Lokalni izbori su jako blizu, imate i malo vremena da se pripremite. Jedan od problema koji se može pojaviti što su uz Marijanu Petir suspendirane, jedan dio HSS-ovaca koji jako dobro zapravo nosi tu stranku u određenim sredinama. Kako mislite problem? Imamo puno lokalnih čelnika koji su i sada čelnici koji će to ostati i imat ćemo dosta novih, imat ćemo puno kandidata i budite uvjereni da ćemo opstati, odnosno pokazati svoju pravu snagu već na lokalnom izboru. Nakon ovoga HSS prijeti li možda osipanje članova ili kako vi vidite u naredne 4 godine budućnost i nekakav koalicijski potencijal, u kom smjeru ide? Pa mislim da nije bitan broj članova, bitna kvaliteta. Mislim da određene stvari moraju ići u smjeru regulacije određenih stvari u samoj stranci. Moramo se modernizirati, moramo stvari postaviti na drugim osnovama. U ostalom, politika koju HSS vodio u zadnjih 15 godina nam je priuštila to da smo gotovo nestali iz političke scene. Sada je vrijeme za novi početak, to su novi ljudi, nova snaga i siguran sam da imamo što za reći u hrvatskoj politici. Gospodine Beljak, hvala vam puno na razgovoru. Hvala vama. Još nije poznata sudbina suspendiranih članova HSS-a, kako smo mogli čuti. Oni nisu mogli sudjelovati u današnjem izbornom procesu. Koje poteze mogu povući, prijeti li im izbacivanje i kako vide budućnost stranke? O svemu tome razgovaramo s našim večerašnjim gostom, suspendiranim članom HSS-a, Nenadom Matićem. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. Dakle, prvi puta, ako se ne varam, da vi niste sudjelovali unutar stranačkim procesima. Kako ste doživjeli današnje dani ove izjave koje je uputio gospodin Beljak? Prvo, današnji dan sam doživio vrlo teško, jer teško je kad vam prijatelji dolaze u Zagreb, teško je kada znate da se odvija skupština stranke, a neke ste i organizirali, a niste ne pozvani, nego vam je zabranjeno da dođete, zabranjeno je da budete tamo, zabranjeno ne da se kandidirate, nego da sudjelujete u radu i to je, moram priznati, osobno ljudski težak osjećaj. Kako sudbinu očekujete? Sad smo malo prije čuli od gospodina Beljaka da nije zlo pamtilo, međutim, vaš slučaj još uvijek nije riješen i dalje ste pod suspenzijom. Što mislite da će se dogoditi? Pa čuli smo mi puno riječi od Kreše Beljaka. Primjerice, on je odgodio skupštinu 22.10. da bi se Marijana i Koren mogli kandidirati. To je izjavio u vašem studiju. Nakon toga, normalno, da nije riješio njihove predmete već 4 mjeseca. I to su riječi Poncija Pilata. On pere ruke od svega, on nema ništa s tim, nego će neki drugi presuditi. A zna se da on stoji u pozadini svega. Bilo koje, ako smijem tako reći, ljude koji su duže u stranci, koji su jači, da li medijski, da li infrastrukturom, će on riješio i stranke, on će ih riješiti na način da ih izbaci kada njemu to bude čef, kada se on toga sjeti, jer vrlo jednostavno
ove suspenzije su slijedile samo zbog toga da nema protukandidata na skupštini, a to je rezultati na ovoj skupštini pokazuju. Nekako mi se čini da je najviše prozivana Marijana Petir. Očekujete li vi da ćete biti izbačeni iz stranke? Kažem, nije još provedena nikakva odluka, ta faza suspenzije još uvijek traje, ne znamo kakvi će biti pravorijek stranačkih tijela. Međutim, kakav je vaš osjećaj, odnosno mišljenje, mislite li da će se nakon svega desiti sudbina izbacivanja iz HSS-a članova koji jednostavno podržavaju u ovom trenutku Krešimira Beljaka? Znači, suspenzija primjerice mene je napravljena zbog niz razloga da ne plaćam dužnosničku naknadu, što je laž. 10.700 kuna sam uplatio zbog jednog članka, što je također laž, i sada sam dobio rješenje o procesu zbog političke odgovornosti, samo da vam kažem, zbog širenja dezinformacija je neistina. Bez jednog konkretnog pokazatelja, kao strašna komunistička vremena koja su iza nas, i vrlo jednostavno, Krešo Beljak će izbaciti Marijanu Petir, Darka Korene, mene sigurno iz stranke, a možda će neko komu je manja opasnost poštedjet, samo zato da pokaže kao da je on velik, da bude neko, ako smijem reći, upredio sam taj rječnik, baraba kojeg će poštediti, koji će preživjeti, ali on će druge riješiti. Znači, ja jednostavno ne vjerujem njemu što govori, on je pokazao nizu svojih izjava da nema vjerodostojnost i nažalost za HSS dolaze loša vremena. Znači li to je raskol u stranci? Pa raskol u stranci je napravljen već prije, jer danas nisu ljudi bili na skupštini, nisu mogli glasati. Samo da vam kažem, od 810 ljudi za njega je glasalo samo 520, jer oni koji nisu došli, jedan dio ljudi je mene zvao da neće doći, da ne sudjeluje u toj farsi. I on je bio u pravu kad je mene suspendirao, jer da sam mu bio protukandidat, sada govorim isto, ne bi pobjedio, ne bi prošao, jer 130 ljudi je prekrižilo listić, odnosno nije, dio njih nije glasovao na samoj skupštini koji su došli u Zagreb na skupštini. Više od 500 delegata je glasalo za Beljaka. Pa je, ali od tih 500 delegata, samo da vam kažem, 300 delegata je promijenjeno u odnosu na one koji su meni potpisivali kada sam tražio saziv skupštine. Mislim, po terenu je napravljen toliko nepravilnosti po općinskim, gradskim i županijskim nivoima, Ministarstvo uprave nažalost ne reagira, i samo da vam kažem, jedan od temeljnih problema u Hrvatskoj nije vezano samo u HSS, je da Ministarstvo uprave ne radi svoj posao oko političkih stranaka koje se financiraju iz državnog proračuna, i to je jedan veliki, zato se dogodile u povijesti i neke teške stvari u strankama, koje nije kontroliran proces, koji nije kontroliran, a država ih plaća. Hoćete li možda, ako u slučaju budete izbačeni i vi i vaše kolege, osnivati novu stranku? Gdje vidite svoju političku budućnost u slučaju da više ne budete član HSS-a? Pa ono što je sigurno, imamo odgovornost prema članovima HSS-a grada Zagreba i prema ljudima koji su stali uz nas. Ti ljudi ne vjeruju Kreši Beljaku, koji ne žele imati posla s njim. Što će se dogoditi? Vidjet ćemo, ali ja budem vam iskren, u nekakvom političkom centru zaštiti okoliša, održivom razvoju sebe vidim, a HSS to ne radi. HSS samo bavi unutarstranačkim pitanjima, i pitanje da li HSS u kojeg smo se učlanili, u kojem smo bili 20 godina, i HSS Kreše Beljaka, da li je to tako HSS? Ovo nije taj HSS, ovo je HSS koji je sasvim drugačiji, koji vodi drugačiju politiku, i normalno da ga neki pojedinci, evo čuli smo u vašem prilogu, koji su završili u Saboru i to ga podržavaju, što je normalno, ja njima ni ne zamjeram, logički Krešim je rekao morate me podržati, napasti ove, oni su plaćeni za to, oni to rade. Gospodine Matiću, hvala vam lijepo na gostovanju u našem. Hvala vam na pozivu. Nije idilično ni u najvećoj oporbenoj stranci SDP-u. Zbog sindikalnog organiziranja članovi sindikata tvrde izvrgnuti su unutar stranačkom i medijskom linču, zbog čega su reagirali priopćenjem. Svjesni smo da je cilj takvih napada spriječiti da se naše kolegice i kolege priključe sindikatu, što je jedno od njihovih temeljnih prava. Posebno nam je žao da na to moramo podsjećati neke naše drugarice i drugove, članice i članove SDP-a. Pogledajte što će se dogoditi SDP-u ako nastavi voditi politiku u korist radnika, prijete glasnogovornici krupnog kapitala u pojedinim medijima. Borimo se za radnička prava, a ne karijere, i želimo vjerovati da smjena naše sindikalne povjerenice s funkcije tajnice za međunarodne odnose SDP-a nije povezana s njenim sindikalnim angažmanom. Fotelja ministra znanosti i obrazovanja Pave Barišića za sad je sigurna, potvrdio je to premijer za HRT. S druge strane, gostujući u Novom danu, urednik portala Srednja HR Marko Matijević tvrdi varanje i plagiranje uobičajena je pojava u našem obrazovnom sustavu na svim razinama. U akademskoj zajednici postoje različita mišljenja onih koji ga kritiziraju, ali i onih koji ga podupiru. Je li izgubio dosljednost? U ovom trenutku ministar Barišić ima moje povjerenje. Na prijemnom ispitu 70% ljudi je prepisivalo.
Puno ljudi na fakultetima zapravo završava jako teške ispite upravo s onime što vi sad imate u uhu, a to je ta bubica s kojom im neko dojavljuje određene odgovore. Online, javno studenti kupuju diplomske seminarske radove, mi ih uhvatimo u tome jer je to javno na Facebook grupama, pošaljemo fakultetima njihove podatke i njihove one objave i za koje seminarske radove su tražili, međutim fakulteti nikad ne reagiraju. Mislim da je ministar samo jedan primjer svega onoga što se događa kod nas i da nije u redu samo u njega uperiti prst, nego da moramo i mi svi pogledati unutar sebe što smo napravili loše po pitanju korupcije u obrazovanju. Hrvatska sutra slavi 25. obljetnicu međunarodnog priznanja. Prije 25 godina, 15. siječnja 1992. Republiku Hrvatsku je nedugo nakon proglašenja njezine neovisnosti priznalo svih 12 tadašnjih članica Europske unije, a do kraja siječnja 1992. priznale su je ukupno 44 države. Sutrašnji dan u Hrvatskoj će se obilježiti cjelodnevnim programom koji će završiti večernjim koncertom u koncertnoj dvorani Vatroslav Lisinski, gdje će se okupiti cijeli državni vrh. Svečanom obilježavanju priznanja dolaskom u Zagreb pridružit će se i predsjednik Europskog vijeća Donald Tusk. Dan poslije, 25. obljetnica priznanja, obilježit će se i svečanom sjednicom Sabora. Sutra će biti uručene i povelje zahvalnosti, kome otkriva državna tajnica Ministarstva vanjskih i europskih poslova. To se zapravo zove posebno priznanje. Posebno priznanje znači će dobiti, nažalost, mnogi od njih su već mrtvi, napustili su nas. Znači, tu će biti Kohl, Genscher, Margaret Thatcher, Antal, predsjednik Mađarske Sveta Stolica, naravno. Sveta Stolica, naravno. A Sveta Stolica zapravo je, naravno, među prvima, gdje će, tu će biti i Sveti Otac i blagopokojni naš kardinal Kuharić, tako da će se jedno priznanje, odnosno jedno to posebno priznanje za Svetu Stolicu, i tu će biti taj najzaslužnija četiri čovjeka zapravo koji su bili doista veliki i ostali veliki u hrvatskoj povijesti. Cijeli intervju s državnom tajnicom možete naravno pogledati u sutrašnjem TNT-u. Što smo kao država postigli u ovih 25 godina? Koliko smo napredovali kao društvo, s kakvim izazovima se i dalje suočavamo, razgovaramo s našim večerašnjim gostom, Zvonkom Kusićem, predsjednikom Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti. Dobro vam večer, dobrodošli u naš dnevnik. Dobro večer, hvala. Sjećate li se možda gdje ste vi bili 15. siječnja 1992. Sjećam se, ja sam bio u Vinogradskoj bolnici, predstojnik klinike, i mi smo organizirali proslavu. Znam da smo kupili boću šampanjca, ali nije bila hrvatska, nego je bila slovenska, jedna velika ona boca. I tu smo se svi potpisali i svake godine na taj datum se ta boca vadi iz ormara, na neki način se stavlja na stol i evocira se taj veliki dan. 25 godina u životu jedne nacije, ako to tako možemo reći, nije puno. Međutim, koliko se Hrvatska danas razlikuje od Hrvatske 92. godine? Pa razlikuje se mnogo. Dakle, možda čak mi kao društvo nismo uvijek svjesni tih promjena. Dakle, mi smo ušli u Europsku uniju, mi smo se modernizirali u mnogim područjima. Dakle, postoji napredak koji nije uvijek vidljiv jer uvijek prevladava ovo nezadovoljstvo. Dakle, čovjek je po prirodi uvijek nezadovoljan onim što je postigao, a sklon je zaboravljati ono što je postigao. Tako da bi ja rekao da možda nam je potreban taj ipak optimizam. Dakle, ne trebamo se samo na neki način fokusirati ili skoncentrirati ono što je loše bilo, a toga je bilo sigurno, i ono što nismo uspjeli se snaći u nečemu. A što vi danas vidite kao najveće onda uspjehe u Hrvatske? Pa gledajte, najveći su uspjesi na neki način, ipak smo mi demokratsko društvo. Dakle, mi smo imali promjene vlasti koje su mirno tekle. To je znači velika tekovina, nismo možda toga uvijek svjesni. Dakle, mi smo jedan sustav koji je bio na neki način nedemokratski, mi smo ga promijenili relativno bez nikakvih potresa u jedan parlamentarni sustav. Zatim smo ušli u Europsku uniju, ušli smo u Atlantski savez. Dakle, ipak smo postigli dosta toga. Mi smo postali europska država sada. I to važna, relevantna, koja ima svoju važnu ulogu i na ovom području svijeta. Tako da ima razloga za slavlje.
i mislim da bi ovaj datum trebao biti poticaj da slavimo, a ne da kukamo, da tako kažem. Vidjeli smo, sutra će biti cijeloga dana, na neki način će se obilježavati ta 25. obljetnica priznanja. Ipak svečana sjednica Sabora je dan poslije. Inače, kada govorimo o tim nekim važnim datumima, slažete li se vi da zapravo građani nemaju te osjećaj da imaju razloga za slavlje? Svjedočili smo da se tijekom ovih 25 godina su se mijenjali ti važni datumi, proslave, već ovisno čija je bila vlada. Građani su pomalo zbunjeni, koji su to nekakvi ključni datumi kada zaista možemo biti ponosni kao narod? Tu ste u pravu, ali to ste vi već prije spomenuli. 25 godina u životu jedne nacije nije puno. I u tih 25 godina mi smo imali jedan teški krvavi rat, pa prelaz iz jednog sustava u drugo, pa ulazak u novu asocijaciju. Dakle, izašli smo iz Jugoslavije i sad smo već za 20 godina ušli u novu, još kompleksniju asocijaciju. Zatim je došla svjetska kriza. Dakle, puno je toga bilo kao da se povijest zgusnula. I te emocije se nisu mogle, ja bih rekao, na neki način slesti, da se slegnu i da narod to osjeti. Tako da ima vremena. Dakle, prekratak je to period u tih četvrt stoljeća, a ove druge nacije koje slave i koje imaju osjećaj domoljublja i osjećaj nacije, identiteta, one su to stoljećima gradile. Tako da je možda trebamo biti, ja bih rekao, zadovoljni što smo doživjeli taj tisućljetni san i ne smijemo biti malodušni. Recimo, u Vukovaru se danas uoči 25. obljetnice označujete datum polaganjem vijenaca, bilo je, dakle, donekle nekakve svečanosti. Međutim, kad već vi ste spomenuli rat, kad spominjemo Vukovar, naravno svi se prisjećamo i obilježavamo tragediju pada toga grada, što treba napraviti. Međutim, tu se, kad se želimo okrenuti nekakvom kakvom takvom optimizmu, recimo, nesla li se mirna reintegracija koja je ipak donijela mir, vraćena su područja u sklopu državi. Dakle, nije li to isto jedan važan datum koji bi trebalo slaviti? Sigurno, to je važan datum, ali tu se isto pokazuje da mi se u ulozi pobjednika dobro ne osjećamo. Dakle, na neki način se ne možemo te osjećaje niti prenijeti na naciju. Tako da bi, to je recimo ono što nam nedostaje i na tomu bi trebalo u buduće raditi. Kada razgovarate ovako s ljudima, kada bih pitali kako se sjećaju, je li ova država 25 godina nakon priznanja ta država koju su oni sanjali i kako su je očekivali, veliki broj ljudi će reći da nije, da su razočarani. Zbog čega vi mislite da je to tako? Pa gledajte, ono što je, recimo, u društvu na neki način prevladava osjećaj nepravde. To je jako bitno. Dakle, i to onda guši optimizam i inicijativu građana. Ja bi spomenuo, recimo, u društvu pravna nesigurnost mi se čini najvažnije, jer da bi se gospodarstvo koje je najvažnije pokrenulo i bilo šta u društvu, vi morate imati pravnu sigurnost. Dakle, pravosuđe je jedan od glavnih elemenata koje bi trebalo riješiti i onda bi gospodarstvo također. Ali i tu je sad, nacija se treba i žrtvovati na neki način, ali mora vidjeti cilj. Dakle, čovjek je spreman se žrtvovati kad je vidi cilj i oni koji uspiju naciju okupiti oko zajedničkog cilja, ti bi trebali i predvoditi. Isto tako, čelnici, bilo političari, a i svi drugi bi trebali pokazivati optimizam i inicijativu. To je isto jako važno. Pred kraj ću vas pitati jedno pitanje koje je dosta aktualno ovih dana. Riječ je o ministru znanosti i obrazovanja Pavi Barišiću, za kojeg je Odbor za etiku utvrdio da je plagirao svoj rad. Što vi mislite o tom slučaju? Prije svega, to vas pitam kao predsjednika HAZU-a. Pa gledajte, to je jedan slučaj koji je izmakao kontroli. Dakle, ovo što se sad događa u medijima, da postoji nadmetanje, da se licitira za i protiv i te paušalne ocjene. Dakle, ja osobno sam nekada davno sam bio član tih komisija za slične slučajeve. Ja znam da sam to detaljno pregledavao, uspoređivao. Ja sad osobno ne znam, ne bi mogao odgovoriti kao osoba koliko je toga, da li je to omaška. Tako da me nekada čak čudi na koji način se paušalne izriču ocjene. Ali to je inače stanje u društvu da se nekritički proziva i da se u društvu i na taj način se stvara jedan kaos, jedan osjećaj nesigurnosti. I tu se vidi kako u društvu ne postoje jasni kriteriji, standardi.
da se stvari moraju rješavati i to brzo, one ne smiju se protezati, da se stvara osjećaj nesigurnosti u društvu. Očito su različita podijeljena mišljenja oko toga je li plagijat u pitanju ili nije, podijelila se znanstvena zajednica. Međutim, čak i zbog sumnje da je plagijat možda počinjen, je li gospodin Barišić treba podnijeti ostavku po vašem mišljenju, ako govorimo o nekim visokim standardima koje vrijede u nekim drugim zemljama? To ovisi o ljudima i recimo to je politička odluka i to je stvar savjesti svakog pojedinca. To se treba uvijek prepuštati čovjeku da on prosudi na koji način će reagirati. Što biste vi učinili na njegovom mjestu? Pa ja se nadam, ne volim odgovarati na hipotetska pitanja, ali ja ne bi došao u takvu situaciju. Hvala vam lijepo na svim odgovorima i gostovanju u našoj emisiji. Hvala vam. Snijeg koji je jučer poslije podne počeo padati diljem zemlje stvorio je kaos na cestama. Danas je stanje stabilnije, no nove prijetnje ponovno stižu u obliku poledice. Građani su svjesni opasnosti koje zima nosi i zato služba za korisnike HAK ima povećan broj poziva. Zimski su uvjeti i dalje na cestama u Lici, Gorskom kotaru, djelomice središnje sjeverozapadnoj Hrvatskoj i u Dalmaciji, tako da je na tim cestama usporena vožnja zbog rada zimske službe i za sve koji kreću na put mora imati obaveznu zimsku opremu i pripremiti se naravno na sporije putovanje. I dok jedni pozivaju za informacijama, drugi pomoć trebaju na cesti. Ne bih htio upaliti auto. Je li to zbog hladnoće, ili mu se to već događalo? Kako to da ste odlučili zvati pomoć? Zato jer zvao sam susjeda i preko njegovog akumulatora nismo mogli zapaliti. A budući da sam ja član HAK-a, onda sam pozvao pomoć na cesti. Je, ima posla jako puno sad zimi, građani su većinom članovi, pa radimo stalno, nema odmora. A nestaje niti zimska služba teralice u Gorskom kotaru. Pa evo i danas smo i dalje na terenu, danas smo u tom takozvanom trećem i četvrtom prioritetu. Tu su radovi znači, na uklanjanju snijega na zaustavnim trakama, otvaranje bočnih odvodnji i prilaze SOS i drugim sustavima na autocesti. Iako su temperature danas bile u plusu, velika poledica tek se očekuje. No padovi i prijelomi već bilježe ras, pa je tako 30 građana zatražilo pomoć na traumatologiji, a četvero ih je hospitalizirano. Moramo biti svjesni i oprezni da nam se taj trenutak posklizavanja može desiti u svakom trenutku. Zato moramo biti stvarno oprezni dok hodamo gledati u pod. Većina građana ipak sluša savjete. Kad mi je teško, onda malo stanem, pa opet idem dalje, ali polako i sigurno. A gradonačelnik s najduljim stažom kada je posrijedi borba sa snijegom, Milan Bandić, ovog je jutra nešto kasnije izašao na teren sa zimskom službom. Uvijek se držim onoga da je povjerenje dobro, kontrola još bolja i poštedio sam ljude. Nismo se našli u 4 ujutro, znate da sam i 4 ujutro nalazim u zimskoj službi, u bazi. Jutro smo došli u 6, znači 2 sata su mogli ljudi dulje spavati. A meni je tako svijet. Je li 2 ujutro, 3, 4, ali sam pustio ljude da... Ne bio dublji snijeg, je napadalo 40-50 cm na što bi se očekalo. Iz Državne uprave za zaštitu i spašavanje poručuju kako je intervencija bilo, posebno zbog nestanka električne energije u nekim područjima, ali najviše upozoravaju na odgovorno ponašanje i oprez. Imali smo prilike gledati prizore unazad nekoliko dana nakon ovih niskih temperatura, šetnje roditelje sa djecom po jezerima zaleđenima, što je izuzetno opasno. S druge strane, ima i onih koji su posljednji vikend prije početka škole iskoristili za uživanje na snijegu. Moje dvoje djece, već 2-3 dana već se spremamo na ovaj potez i mogu vam reći da je ovo fantastično. Snijega ima u većem dijelu Hrvatske i zato posebno treba biti na oprezu kada se on zaledi. A upravo to će se uskoro i dogoditi, tvrde meteorolozi. Tako je, pri tim niskim temperaturama snijeg je mokar, snježni pokrivač, očekuje se njegovo zamrzavanje, tako i poledica na cestama, pa svakako valja voditi računa o tome. I poledica je tek mali intermeco, jer već sljedećeg tjedna ponovno snijeg. Mirela Bačić, N1, Zagreb. Zdrava kupusnjača koja je dugo živjela u sjeni jedne blitve ili špinata postala je pravi hit. Pomama za raštikom tolika je da je Amerikanci plaćaju ako treba i suhim zlatom. Zašto i kako je raštika od sirotinske namirnice postala tražena roba, istražila je Jelena Tešje. Neko sirotinsko jelo, danas kraljica zdrave prehrane. Ova kupusnjača pravi je hit, no na splitskom pazaru raštike ni za lijek. Ja volim, ali sad evo, baš sam gledal, nema je nigdje. Teo Klapirić raštiku je počeo saditi prije 2 godine jer je shvatio kako je to kupusnjača koja uvijek ima svojeg kupca i može se dobro plasirati na tržište. I bio je u pravu.
su sri zime na minus 15, odjedan put svi traže rašiku i postava hit. Zovu oni koji ne znaju šta je minus 15, jeli, koji ovi, nažalost, ostaće to za proljeće kad ponovo krene. Ova zdrava i jeftina namirnica koja je odhranila generacije i generacije dalmatinaca, bogata je mineralima i vitaminima, ima detoksikacijske karakteristike, snižava krvni tlak, dobra je za trudnice, a pomaže i u prevenciji karcinoma. I upravo u tome leži njena popularnost. No sjeme za raštiku ne može se kupiti. Sjeme, sve što i mi sadimo, to su sjeme od baka, prabaka ili tako dalje, svake godine što se ostavlja. A onda imate jedno 100 različitih vrsta raščika. Nekakva je ristska rasta, neka je crvena, neka je ovaka, neka je onaka. I baš zato je posebna. Stručnjaci kažu kako takav ukus Amerikanci ne mogu postići jer je ova kupusnjača specifična za mediteransko podneblje. Čar joj daje i to što podnosi ekstremne uvjete. Ljeti ekstremnu sušu, visoku temperaturu, a zimi vrlo niske temperature, zapravo ona je posljednja od kupusnjača koja će promrznuti. Također ne zahtjeva ni pre bogato tlo. I dok ju Amerikanci traže svakodnevno i jedu u obliku čipsa te od nje rade umake, Dalmatinci su nešto jednostavniji. Najbolja spiza na suho meso, lešo, na ulje, kako god hoćete, savršena je, još kaj uvati led ovaj. To je divota. Ja je konkretno ne spreman, ali je volim. Najdrže mi kad se spremi sa suhim mesom, sa bravetinom i tako u ovom zimskom periodu. Zbog toga što je postala jedna od najtraženijih namirnica današnjice, u okviru Splitskog instituta za jadransku kulturu i u suradnji s najvećim hrvatskim proizvođačima raštike, provodi se poseban projekt. Tražimo načine kako je što duže skladištiti, kako je držati što duže svježom u skladištu. I s druge strane, kako proizvesti što bolji, ajmo ga nazvati ekološki proizvod. Koji onda ima namjenu za sušenje i proizvodnju čipsa, a jednog dana možda i izvoz do Amerike. Zašto ne? Jelena Tešija, N1 Imotski. A zagrebački gradonačelnik otvorio je novi restoran u sklopu Zagrebačkog zoološkog vrta, čime se završava prva faza njegove modernizacije. Mnogi Zagrebčani koji su i ranije rado dolazili u zoološki vrt, sada zato imaju razlog više. Dobro raspoloženi Bandić rado je pozirao u društvu najmlađih, iako mu dan nije dobro počeo. Dobar dan. Prisko me jedva hoda, mišao sam čisti snijeg budalo. A zaboravio da imam 6 baka. Što ste pali dok ste čistili snijeg? Nisam, nego me križa prisklo. Renko, ajde malo na... A proći, sve vredno, da, kupanje. To provodi proći. Evo, danas smo ovdje, hvala Damiru i Adri Skupi. Adri, na ovom prekrasnom ovdje prostoru. Prije sam ja znao doći ovdje na kavu. To je bila rupa. Ovo je danas ovdje primjeren ono što korespondira sa zagrebačkim štihom i zagrebačkim ukusom. I hvala svima koji su sudjelovali na ovome od ideje zoološkog vrta, arhitekata, izvođača. Pred kraj dnevnika jedna prilično loša vijest. Naime, virus ptičje gripe upravo je potvrđen na uginulim rasplodnim patkama u mjestu Sop Bukevski u blizini Velike Gorice na farmi koja se bave komercijalnim uzgojem pataka. Izvijestilo je tako Ministarstvo poljoprivrede iz kojeg tvrde da za ljude nema opasnosti. Uprava za veterinarstvo i sigurnost hrane Ministarstva poljoprivrede upravo formira krizni stožer, a zaražena farma i valionica su zatvorene, a ugroženim područjem proglasit će se radijus od 3 km od farme na kojem je virus potvrđen. Naravno, bavit ćemo se ovim slučajem u našim sljedećim informativnim emisijama i tijekom sutrašnjeg dana. Stigli smo tako i do vremenske prognoze. Nakon jučerašnje snježne mećave, danas nas je ponovno dočekalo sunce. Kako nam sve iznenađenja priprema vrijeme, zna Dorijan Ribarić. Dobar večer. Nakon ipak nešto mirnijeg dana. Jučer je obilnu kišu i južinu brzo mijenjao sjeverac i snijeg, pa je danas u većem dijelu zemlje bilo i novog snježnog pokrivača. Glavnina snijega pala je tijekom prošle noći najviše u Gorskom kotaru i Lici. U Slavoniji i Baranji, kao i u središnjoj Hrvatskoj, mokri snijeg je ostavio nešto tanji pokrivač, a najtanji u jadranskom zaleđu. No, bilo ga je i na samoj obali, prvenstveno na sjevernom Jadranu, makar samo onog dekorativnog. Ciklona koja nam je donijela tu promjenu vremena spuštala se tijekom dana duž Jadrana dalje na jugoistok i istok, a sa zapada se i postupno razvedravalo. U takvim okolnostima prema večeri nešto oblaka na istoku samo prolazno, pa će u većem dijelu iduće noći prevladavati barem djelomice vedro. Ili u zapadnu obalu Istre,
umjereno oblačno. Slično uz dosta sunčana vremena nastavit će se tijekom sutrašnjeg dana. Tek kasnije poslije podne sa jugozapada nešto više oblaka, gušćih na Jadranu i područjima uz njega, a prema večeri je u Dalmaciji i otocima moguće malo kiše, ponegdje i susnježice, u noći čak ponegdje i snijega. Vjetar u unutrašnjosti većinom slab na Jadranu do umjeren, istočnjak i bura postupno u jačanju, na otvorenom moru, osobito južnog dijela, može biti i umjerenog i jakog juga. Navečer, pod Novelebita, bura može imati čak onda i olujne udare. Tijekom iduće noći ponovno hladnije, najniže temperature uglavnom između minus 10 i minus 5, ovih minus 10 uglavnom u osobito vedrim kotlinama te u gorju. Na moru od nule ili rijetkih malih minusa, na sjevernom Jadranu do 3-4 stupnja, u Dalmaciji, na otocima uz jugo i koji više. Najviše dnevne temperature na kopnu u malom plusu do 2-3 stupnja niže u gorju, a na moru uglavnom od 5 do 9-10 stupnjeva. U noći na ponedjeljak jače će se naoblačiti u većem dijelu zemlje, na kopnu sa snijegom, Jadranu, kišom, no snijeg pa i stvaranje tanjeg snježnog pokrivača moguće je i ponegdje na samoj obali Jadrana, a kamoli ne u zaobalju. Cijeli idući tjedan bit će vrlo hladno i vjetrovito uz umjeren sjeveroistočni vjetar na Jadranu buru koja će u utorak imati najčešće olujne udare. Ipak oblaka do srijede sve manje, a i snijeg rijeđi uglavnom još samo u gorju. Dakle, očekuje nas pravi zimski početak tjedna. Toliko od mene, ugodna večer. Poštovani gledatelji, pratili ste Dnevnik, budite i dalje uz nas, a sve novosti pratite putem našeg portala, društvenih mreža i mobilne aplikacije. Sljedeći Dnevnik očekuje vas u 22 sata, kroz njega vas vodi Ivana Stepanić. Hvala vam na pozornosti i doviđenja do sutra.